Draži se odmah. Gospodine Dražene, što se danas ovdje događalo, jeste li vidjeli, čuli? Pa kad sam došao doma, znam da je fizički napad bio, susjedu, moju sestričnu i povukao se, a čovjek nije nikad bio agresivan, ali se povukao prije 2 godine potpuno svi drugi ljudi. Ne znam šta se dogodilo, jednostavno, u šoku smo svi, ne znam šta bi uopće govorio. A što vam je sestrična rekla, kako ju je napao, kako je to izgledalo? Došao sa sjekirom i udario po staklu od auta, po staklu od kuće i... Nije nikoga ozlijedio? Možda je imao namjeru, ali nije bio agresivan nikad. Znamo ga svi. Dečko školovan, miran. A gospođa? Ona je bila učiteljica, tu svi znamo, svima. Kad ste ju vi vidjeli posljednji put? O, ima godina. Kako je imalo možda ni udar, više nisam vidio. To je već od korone negdje. A što kažu susjedi? Mislim, gdje je susjeda, gospođa ovdje kaže 3 godine da je nije vidjela, je li moguće da je toliko prošlo? Da, pa nismo je vidjeli niko. Jednostavno, on se pojavljivao prije 2 godine, što je razgovarao, tu posao je pravo, posao se povukao i sveki jednostavno presjekao se svima. Čekajte, on je ušao zapravo u dvorište ove jedne kuće, ja? Da, ja tu nisam vidio, to sad zna stanari te kuće. Mm-hmm. I lupio sjekirom po prozorima i... Razbijeni su i prozori bilo sve. Da, pa na kuće su razbijeni. Je li možda znate, je li gospodin imao psihičkih problema ranije? A nije, jednostavno, očito je, ako mu se to dogodilo, sve što mu se dogodilo, od svega i presto komunicirati sa svim susjedima i s tiki ne razgovarali. Pa vi možete vjerovati da se to dogodilo vašem? Pa ne znam, a mogu vjerovati. To mogu po ponašanju, vjerovati. Hvala vam lijepo.